Predsjedniče odbora, pozdravljam ministra Horvata, povjerenika Peruška i zamjenicu Weber i moje pitanje upućeno je izvanrednom povjereniku. Naime, već ste i ranije naveli da će u novoj strukturi ugovori svih zaposlenika biti preneseni u novu grupu. O tome je nešto više govorila i zamjenica Weber u svom uvodnom izlaganju. Međutim, i sama nagodba zapravo predstavlja jednu novu situaciju, odnosno jedan novi moment. Ono što me zanima je hoće li prijenos ugovora na nove kompanije značiti da radnici zadržavaju sva ranije stečena prava, budući da je formalno ipak riječ o prekidu radnog odnosa. Također i na prošlom odboru postavio sam vam slično pitanje i tada ste mi odgovorili da ste održali nekoliko sastanaka sa sindikatima i kreditorima o samoj ugradnji klauzule o prijenosu stečenih prava, znači na novu tvrtku, odnosno zrcalna društva koja će se osnovati. Pa me sad zanima da li je to pitanje u međuvremenu rješavano. Hvala lijepo. Tiče samog pitanja zaposlenika ovoga u nagodbi u točki 22.1.1 je stoji upravo vezano uz ranije sastanke koje smo imali sa sindikatima, da ugovori o radu zaposlenika se prenose s prijenosom gospodarske cjeline i u skladu sa Zakonom o radu zadržavaju se sva prava stečena do dana prijenosa. Na taj način ne samo da je preneseno, nego u biti sva prava koja su do tada bila stečena će biti prenesena. Ja bih iskoristio još ovu priliku možda da spomenem da u Agrokoru u cijeloj grupi radi trenutno negdje oko 52.500 zaposlenika, da mi u ovom trenutku imamo posebno na sezonskim, a i na određenim radnim mjestima koja su vezana uz retail i uz proizvodnju, imamo još potreba za zaposlenicima i da trenutno rješavamo taj manjak. Tako da u samom Agrokoru nakon ovog postupka i sada kako dolazimo pred kraj, mi u osnovi imamo potrebe za povećanjem broja zaposlenih.